Promišljajući o ovogodišnjem natječaju, imali smo na umu jednu vrlo aktualnu temu, a to je umjetna inteligencija i što bi mogla donijeti u naše živote, kako bi utjecala na način kako živimo i radimo. I na kraju smo rekli, a i mi nećemo mjeriti, jer svu tu energiju, svu tu živu strast koju ti mladi umjetnici svake godine donose ovdje među nas, to je zaista teško zamijeniti. Hvala lijepa. Dobro večer svima, dobrodošli. Evo vidim u lijepom broju, stvarno je to lijepo vidjeti, interes za mlade autore i autorice. Ovdje spomenuti AI, sigurno neće zamijeniti mlade umjetnike i umjetnice, jedno sam god možda neće mene zamijeniti. Jer imamo tekst na kraju kakaoga koji je napisao AI, uz onaj moj na početku. Jedina mi prednost bila što su to još uvijek relativno mladi umjetnici u kojima nema mnogo podataka, kako možda i nije naše dovoljno podataka na internetu koje bi mogo koristiti za tekst. To bitno zapravo to, ja neću više dugo, neću sam odmah fanu da evo sada pročita pobjednike sa tri kategorije. Čestitamo, hvala svima. Do 12. listopada je otvorena, uživajte da će da se